Kad sam imala negdje oko 5 godina, moji roditelji su se rastali i od tad nisam vidjela mamu. Uglavnom su mi ostala mnoga sjećanja na nju, ali sve su to bila loša. Ona je uvijek bila loše raspoložena i samo me tukla i maltretirala. Jako je malo onih veselih, radosnih sjećanja. Ostale su mi u sjećanju njihove svađe i one njezine riječi da me nikad nije htjela i da me ne želi vidjeti ni čuti za mene. Kad su se rastali, sud je odredio da pripadnem njoj, ali ona mi nije htjela, tako da otac dobio skrbništvo nadamnom. Kad sam krenula u srednju školu, upala sam u loše društvo, počela sam piti, pušiti, drogirati se. Sve sam to pokušavala prikriti tako da moj otac to ništa nije primjećivao. Tada sam prekinula i školovanje i jedini cilj mi je bio izlasci, zabava i droga koja me uvlačila sve više u začarani krug. U to vrijeme sam upoznala i svog sadašnjeg supruga koji me polako počeo izvlačiti iz tog pakla. Kad bi bili kod njega, njegova majka mi je pričala o Bogu, ali meni su sve to bile priče, nisam vjerovala u te stvari. S 19 godina sam saznala da imam rak na maternici 3. stupnja i da se počeo širiti. U tom trenu kad sam saznala, cijeli život mi je proletio pred očima. Znala sam da nisam živjela dobrim načinom života. Prva pomisao mi je bila da ću završiti u paklu i kako će sve to dotući mog oca. Počela sam plakati i moliti Boga da mi pruži još samo jednu priliku u životu, da mi da još samo jednu šansu i da će sve promijeniti. Počela su skupa liječenja i operacije, ali meni nije išlo na bolje. Tada su mi liječnici rekli da najvjerojatnije nikad neću imati djecu. Do tog trena nisam ni shvaćala da ih zaista želim. To mi je teško palo. Kasnije sam ipak zatrudnjela, ali liječnici su mi ponudili da biram da li ću abortirati ili zadržati to dijete, jer sam riskirala i svoj i njegov život. Odlučila sam riskirati i zadržala sam ga. Trebala sam puno mirovati u trudnoći, pa sam čitala puno knjige. Jedne večeri čitala sam knjigu od Wilhelma Buscha, Isus naša sudbina, i bila sam zadivljena svim tim svjedočanstvima ljudi koji su unutra spomenuti. Željela sam se ja tako osjećati i željela sam znati kako je to kad su ti grijesi oprošteni, kad imaš ispunjen život. Počela sam plakati i moliti Boga i u jednom odlomku je pisalo da ako imamo bilo kakva pitanja, da samo uzmemo Bibliju u ruke i da počnemo čitati jer su u njoj svi odgovori. Uzela sam Bibliju i počela sam čitati Otkrivenje. Prvo sam plakala od sreće jer sam pročitala što sve čeka ljude koji slijede Krista, a zatim i od tuge i žalosti jer sam znala da ja neću biti među njima. Duša me, srce me boljelo i nisam mogla disati od sve te silne boli. Plakala sam, molila sam Boga da mi oprosti sve moje grijehe i da prihvaćam Isusa za svog spasitelja. U jednom trenu, kao kad upališ svjetlo, sva ta tuga, bol i žalost bila je zamijenjena nekim neupisivim osjećajem sreće, radosti. Počela sam skakati od sreće u tom trenutku, ni ne shvaćajući što se točno dogodilo, ali znala sam, svi su mi grijesi tad oprošteni. Kasnije moj se život promijenio, rodio se Noa i kad sam ponovno otišla na liječenje da vidimo što je sa bolesti i da nastavimo gdje smo stali, rak više nije postojao, ko da ga nikad nije ni bilo, i ja sam znala da sam dobila još jednu priliku u životu.
popunila se praznina u mom životu koju sam osjećala cijeli svoj život. Tu prazninu je mogao popuniti samo Bog. Bog zaista postoji. Htjeli mi vjerovati u to ili ne, ali on je tu. On stoji pred vratima našeg srca i kuca. Čeka da ih mi otvorimo. Kao što glasi jedan citat. Ono bitno u životu očima je nevidljivo. Ja sam Martina, a ovo je moja priča s Bogom.